Akademska četvrt. Lijep pozdrav svima na početku još jedne akademske četvrti. Pozdrav svim našim slušateljima, ali i gledateljima i svima onima koji nas prate putem Facebook live-a na stranici Unidu Radija. S vama je Bruna Papić. U tijeku je tjedan karijera na sveučilištu u Dubrovniku. Moji gosti su danas saborski zastupnik Ivan Pernar i moderator jednog od panela i umjetnički voditelj Lazareta Pero Mrnarević. Dobar vam dan i dobrodošli. Dobar dan, pozdrav vama i cijeloj generaciji Z. Dobrodošli. Održan je panel na temu gdje je nestao čovjek. Kakvi su zaključci, gdje je nestao? Evo, mi ga još tražimo, razumije. Pernar kaže da ga nije našao ni u Saboru. Malo je danas ljudi, moj Dundo, on je, nije više živ, ali Saoboda tu blizu, on je uvijek govorio da treba tražiti čovjeka među ljudima, odnosno konja među konjima i čovjeka među ljudima. A danas živimo u vrijeme kada je, nažalost, ljudskosti sve manje i sve je podređeno profitu. I u toj trci za profitom je čovjek postao samo jedan objekt, a ne više subjekt koji kreira stvarnost. Hoće li ta utrka za profitom sljedećih godina i sa budućim generacijama postati sve veća s obzirom da je riječ o generaciji Z? Kako se namiče materijalizam, odnosno nameće materijalizam kao koncept, kako će ljudi sve više biti fokusirani, odnosno opsjednuti samim novcem kao takvim, a s druge strane je istovremeno nestašica novca koja je stvorena od strane monetarnog sustava i s druge strane imate naravno i prezaduženost. Jednostavno će ova trka za novcem biti sve gora, sve bjesnomučnija i na kraju krajeva iseljavanje mladih iz Hrvatske pod pretpostavkom da su imali posao već u Hrvatskoj, a da im se vani nudi veća plaća, je zapravo dio te trke za novcem u kojoj su ih i ovaj sustav gurno. Koliko ste vi kao moderator, ali i svi ostali predavači, mogli na neki način i uvjeriti mlade, to je sve studente koji su vas slušali, da se ipak ne iseljavaju iz Hrvatske? Ne, to nije bio moj cilj. Moj cilj zapravo bio zapravo zalagati se za neku socijalnu pravdu. Ja mislim da iseljavanje mladih ništa drugo nego zdrav refleks generacije Z koja nije i pristala, razmišljaj, koja ne pristaje na korupciju kao općeniti, dakle, model vladanja, koja ne pristaje na nepotizam, koja ne pristaje na ovako korumpiran sustav, koja ne pristaje na moralni rasap društva koje mi svjedočimo svakodnevno, dakle, se punimo, dakle, naš medijski prostor sa aferama, ozbiljnim aferama od najviših predstavnika izvršne sudske i zakonodavne vlasti, tako da nije za čudit se što generacija Z zapravo svoju sreću i budućnost ne vidi u ovom društvu. Mediji su nekako tijekom cijelog panela bili jedna jako korištena riječ i posebice od vas, od vaše strane, da mediji, to jest većina medija danas i u Hrvatskoj, ne daje i slušateljima i gledateljima i čitateljima stvarnu sliku svijeta i da je mladima na neki način svo to globalno mišljenje nametnuto. Na koji to način i kako oni mogu razlikovati nametnuto mišljenje od nekog drugog? Znači, razlika između stvarnosti i percepcije je u tome što je stvarnost jedno, a percepcija je drugo, odnosno dojam. Znači, ako naveo sam na primjeru invazije na Irak 2003. godine, tad su svi mediji na zapadu govorili da Irak ima oružje za masovno uništenje. I sad kada svi mainstream, ti masovni mediji bombardiraju javnost sa tom porukom, kada pitate prosječnog čovjeka ima li Irak oružje za masovno uništenje, on će vam reći da ima. Zašto? Zato jer ljudi donose svoje odluke na temelju informacija koje primaju. A to što Irak nema oružje za masovno uništenje, to je u toj fazi tog propagandnog rata potpuno nebitno. Drugi primjer za tu razliku između te percepcije stvarnosti i stvarnosti bi naveo na primjeru znači ljudi koji izlaze na izbore. Znači, oni ljudi koji se informiraju o političkoj slici u državi putem televizije i radija i recimo novina, primarno, znači ne putem novih medija, pritom mislim na umirovljenike, 65% starih od 50% starih od 65 godina glasuje za HDZ, na primjer. I logična posljedica, neki misle da su kao umirovljenici za HDZ. Ja kažem, ne, nije ovdje stvar u tome da su oni za HDZ, nego je stvar u tome da su jednostavno ti mediji koji kreiraju takvo mišljenje, oni mediji koji oni konzumiraju. S druge strane, mladi ljudi koji, recimo, znači, Živi zid je najpopularnija stranka među mladim ljudima,
Oni s druge strane glasuju najčešće za Živi zid. Zašto? Zato jer su na društvenim mrežama i zato jer je Živi zid stranka koja najviše se koristi novim medijima. Naveo sam primjer, rekao sam, kada isti ti mladi ljudi koji su sad recimo za nas, kad oni ne bi bili na društvenim mrežama, znači da oni recimo ne prate nas na Fejsu, da ne gledaju na YouTube i tako dalje, pitanje je bili oni dali glas za nas. Što će reći da onaj ko zapravo kontrolira informacije, odnosno onaj tko odlučuje koje će informacije javnost vidjeti ili ne, zapravo oblikuje izbor koji će ljudi u konačnici napraviti. I mi danas svjedočimo zapravo sve većoj cenzuri, ne samo u mainstream medijima, nego se sad taj sustav vidi zapravo kolika je moć društvenih mreža koje je prije podcjenjivao i sad polako se cenzura čak uvodi i u tu sferu. Evo, ovo je upravo primjer, dakle Ivan Pernar je sad dao jedan klasičan primjer populizma. Ja samo mislim recimo da je, dakle, stvar nije postavljena u dihotomiji između medijska manipulacija, a mi smo ti koji vidimo stvarnu, pravu istinu i stvarnost. Ja mislim da je samo Živi zid, dakle, još jedan od tih, recimo, kako rekao, jedan od medija koji isto tako zamagljuje stvarnost, a Ivanov primjer je zapravo upravo primjer koji su opisivali, dakle, znanstvenici poput Kas Mudea, koji je jedan od najisteknutijih u istraživanju populizma. U nas su se time bavili profesorica Marijana Grbeša i Berto Šalaj sa političkih znanosti, a recept je vrlo jednostavan. Postavljamo se mi, u ovom slučaju Živi zid i narod, protiv korumpirane elite. Pritom se zaboravlja, razumiješ, dakle, da je Živi zid zapravo jedan dio te elite, naprosto. Htio bih samo se osvrnuti na tezu koju je gospodin rekao, da smo mi dio te elite. Pa pogledajte program koji Živi zid zastupa, vezan uz monetarnu politiku, ulogu centralne banke. Mi se zalažemo za to da Hrvatska prestane robovati tom vanjskom dugu, da se država može izravno financirati iz centralne banke. Sve druge političke stranke tvrde da se to ne smije tako raditi. Drugi primjer vam je primjer Europske unije i NATO. Živi zid je za izlazak iz te dvije asocijacije i nijedna druga stranka zato nije. Znači, reći da mi predstavljamo u konačnici isti sustav koje te druge stranke predstavljaju je zapravo iskrivljavanje stvarnosti. Kada bismo mi zagovarali istu politiku kao i ovaj ostatak tog političkog establishmenta, odnosno te elite koje mi govorimo, onda bi mogao gospodin reći, da, gospodine Pernar, vi sad pričate, vi ste drugči, ali u suštini ali vi ste za istu priču. Ali ne zagovaramo. Ali Ivane, dakle, morat ćete se složiti, razumiješ, da vi niste ekspert za da fiskalna i monetarna pitanja i da u stranci, koliko sam bar u javnosti poznato, i nemate neke veće eksperte. I osim toga, ja sam vas otvoreno pitao, dakle, kako bi vi, recimo, nacionalizirali doista hrvatske banke koje su 95% vlasništvo? Kako biste vi vaš taj cilj postigli? Imali ste priliku doista iznijeti pozitivnu viziju društva, ja sam vas eksplicite to pitao, ako se sjećate, i na to mi niste rekli, dakle, naprosto odlutate sa odgovorom. Dakle, kako bi vi, recimo, ja kažem opet, nisam takav ekspert, ali zato postoje ljudi koji se bave, ljudi kojima vjerujemo, kažu da to naprosto nije niti dobro, niti lako izvedivo, svo kad bi se složilo da je dobro. Kako vi to mislite napraviti? Evo, gospodine dragi, ja ću vam reći da kad smo išli na izbore parlamentarne 2016. godine, naš koalicijski partner je bio profesor doktor znanosti Ivan Lovrinović, koji je ujedno i dekan Bioekonomskog fakulteta u Zagrebu i ujedno i profesor monetarne politike. I on je rekao da apsolutno HNB treba prestati biti mjenjačnica, da treba početi, znači, centralna banka financirati državu i da treba ukinuti valutnu klauzulu na kredite. I znači, to što ja govorim, znači, nije to sad, ja sam se toga dosjetio, kao, a stručnjaci drugi to ne misle. Ali ja vam mogu navesti, se samo sekundu. Meni je odličan ovaj princip sa replikama i sa upadicama, ali ja bi samo... Navest ću vam još primjere. Imate u našem timu, znači, imate stručnjaka, isto doktora znanosti, koji je, recimo, nam pomogao u pisanju zakona kojim se Dominik Vuletić. On je ujedno i predaje na Ekonomskom fakultetu u Zagrebu također. On nam je pomogao napisati i ovršni zakon i zakon o tom deviznom poslovanju i o obveznim odnosima, gdje je naš cilj zapravo rasteretiti ljude tih dodatnih troškova koji idu uz ovrhe s jedne strane i s druge strane da se ukine valutna klauzula na kredite. S tim da ima još
ima još autoriteta poput Zvonimira Baletića, možete, on je član akademije znanosti i umjetnosti. Kako biste vratili banke pod hrvatsku kontrolu? Pa, vrlo jednostavno. Jedno pitanje koje mi niste dali odgovor, premda ga tri puta pita. Kako biste vratili banke? Ja vjerujem da ste vi već navikli na ovo, ali stvarno nismo u Saboru. Ja bi se vratila, samo molim vas, samo malo. Ali gospođo, znate o čemu se radi? Vi ste meni doveli u emisiju sa mnom čovjeka koji me napada. I ako ste doveli osobu koja me proziva i traži odgovor, dozvolite mi da odgovorim. Ali pitat ću vas ja, pa ću vam dozvoliti da odgovorite. Ali tražim izravno da mu odgovorim. Evo, imate prostora. Hvala što ste mi to dozvolili. Nema problema. Eto, znači, naša uloga prvenstveno je ukinuti valutnu klauzulu i omogućiti državi da stvara novac. A u takvim uvjetima gdje postoji monetarni suverenitet, znači gdje država ima vlast nad novcem, pitanje vlasništva nad pojedinom bankom u tom trenutku pada u drugi plan, jer tad država stvara novac, država može otvoriti još 10 drugih svojih banaka kako hoće i mi nemamo ništa protiv toga da i strane banke posluju u Hrvatskoj, ali ne na način da vi 10 godina vraćate kredit pa ste nakon 10 godina dužni više nego ste bili u početku, što je bio slučaj sa švicarskim frankom, koji je posljedica toga što je valutna klauzula na kredite bila dozvoljena. Ili imate situaciju gdje su ilegalne, odnosno kreditne zadruge iz Austrije su bez odobrenja HNB-a davale kredite u Hrvatskoj. Znači, poslovale su tu, a nisu tu plaćale porez, nisu imali odobrenje HNB-a. To su stvari koje mi želimo promijeniti. A ne u smislu sad mi želimo odjedanput, ne znam, nacionalizirati banke. Ne, ja to ne govorim. Znači, vi ne želite nacionalizirati banke? Ne, mi želimo da država se uspostavi monetarni suverenitet i da bankarski sustav bude u službi društva, a ne u službi samo tih banaka. Danas je situacija takva da banke ne preuzimaju nikakav rizik, imaju enorman profit, a mi svi ostali imamo gubitke i snosimo, odnosno apsolutne gubitke i snosimo sav rizik. Mi želimo jedan uravnoteženi odnos. Sad, ako je stranim bankama to ok, u jednom fair poslovanju poslovati, znači bez recimo valutne klauzule na kredite, mi nemamo ništa protiv toga da one tu posluju. Ali ako dođe neka banka, kaže ne, ja ne prihvaćam to da su krediti u kunama. Ja ne prihvaćam to što hrvatski narod želi. A gospodo, ako ne želite poslovati, pa odite poslovati u Švicarskoj, pa u Švicarskoj dajte kredite u švicarskim francima, ili odite u Njemačku poslovati, ili u Austriju, pa tamo dajte kredite u eurima. Znači, mi nismo ti koji se bavimo pitanjem vlasništva nad bankama. Mi se bavimo pitanjem regulacije novca, odnosno monetarne politike. Ja bih se sad vratila na jedno pitanje na koje sam se htjela već odavno vratiti, ali nisam očito uspjela. Vezano za vašu komunikaciju na društvenim mrežama, naši slušatelji su studenti i oni to najviše i koriste. Rekli ste da je to vaš primarni medij i da na taj način komunicirate sa vašim biračima i potencijalnim biračima. Znači li to da su društvene mreže isključivi razlog popularnosti Živog zida, a ne nekakvi konkretni prijedlozi? Sad dovodite pitanje, to vam je kao pitanje da ja vas pitam znaju li vaši roditelji da ste vi lesbika. Znaju. I moji znaju da sam lesbika, samo da rečem za cijelu populaciju. I gledaju nas. I gledaju nas, da. Hoću reći o razlog popularnosti Živog zida je to što smo mi, što su ljudi tražili alternativu. Znači, tražili su drugačiju politiku od one koja se danas provodi. Živi zid je jedina stranka koja govori recimo za izlazak iz NATO-a, protiv slanja recimo hrvatskih vojnika na rusku granicu. A što bi se dogodilo sa Hrvatskom nakon izlaska iz NATO-a? Imate situaciju, Hrvatska je za legalizaciju konoplje, na primjer. To je Živi zid je za legalizaciju konoplje. Druge stranke u Saboru, pitanje koliko su sklone toj ideji. I isto tako, Živi zid je za jedan drugačiji monetarni sustav od onog koji trenutno je. Znači, to je uzrok naše popularnosti. A da li smo mi imali konkretnih prijedloga? Ja ću vam navesti samo prošli tjedan. Mi smo dali izmjene Ovršnog zakona kojim se troškovi ovrhe drakonski smanjuju, kojim se ovršni postupak vraća u nadležnost sudova i uzima javnim bilježnicima. Dali smo prijedlog izmjena zakona o obveznim odnosima i deviznom poslovanju, to ono što sam spomenuo, za ukidanje
valutne klauzule na kredite. Dali smo prijedlog zakona o HRT-u kojim se ukida HRT pretplata. Dali smo izmjenu zakona o opojnim drogama kojim se legalizira indijska konoplja. Dali smo prijedlog zakona kojim se recimo cijepljenje postaje dobrovoljno, a ne više obvezno. I dali smo još puno, puno drugih prijedloga. Ja sam vam sad ovako iz ruke naveo par njih. Znači, ono što se pokušava kroz medije nametnut jest da Živi zid kao nema nikakvih konkretnih prijedloga. Međutim, ja imam na onom, kako se kaže, na virtualnom disku, imam sve izmjene zakona koje smo predali. Dali smo prijedlog izmjena zakona o istražnim povjerenstvima. Dali smo prijedlog zakona, pazite ovo, o ispitivanju i oduzimanju, odnosno ispitivanju porijekla imovine i oduzimanju nelegalno stečene imovine. Vladajući su to odbili. Dali smo prijedlog zakona o zviždačima. Dali smo prijedlog zakona o privremenom uzdržavanju, gdje majke koje ne mogu naplatiti alimentaciju, im država više ne daje polovičan iznos, recimo, nego cijeli iznos. I to ne na određeni rok, nego cijelo vrijeme na koje to imaju pravo. Dali smo zakon koji se bavi prijenosom potraživanja, znači gdje netko, banka, recimo, proda vaš dug za 30 ili 20% vrijednosti nekom poduzeću koje se bavi utjerivanjem dugova, i onda to poduzeće utjeruje 100% tog duga plus kamate od vas, gdje bi zapravo ljudi imali pravo prvokupa takvih dugova. Dali smo zakon o izmjenu zakona o sudovima, u trenutnom zakonu o sudovima. Ako sudac počini neko kazneno djelo prilikom rješavanja nekog predmeta, on ne odgovara, nego država za to što on radi. Ako ja nešto napravim, ili doktor, ili bilo ko drugi, on odgovara sam. Međutim, zakonom o sudovima piše da za štetu koja je nastala uslijed počinjenja koje je napravio neki sudac, ne odgovara on, nego država. Totalni cirkus. I još ću vam dati primjer. Primjer, dali smo izmjenu zakona o... Da se ne može biti dvije stranke isto vremena. Na temu razdjelnika. Na temu razdjelnika. Recimo, vi danas morate ugraditi razdjelnike tamo gdje imaju to, gdje su ljudi u tom kolektivnom sustavu grijanja, iako sva istraživanja pokazuju da ne donose uštedu, a imaju velik trošak ugradnje. Znači, reći da Živi zid nema konkretnih prijedloga, a ja sam sada navao neke od njih, je zapravo neiskreno. Pa rješenja su danas u samim prijedlozima zakona. Znači, kako bi funkcionirali bez Europske unije, recimo? Gospodine, ja kad sam išao u školu, mene su učili da ne upadam drugima u riječ. Pita me gospođa pitanje, vi odmah upadite u riječ. Onda ću ja upast u riječ, s obzirom da je ovo moja emisija, imamo čak i pitanje slušatelja jednog, a referirao se na vašu izjavu o slobodi izbora cijepljenja. Točno. Pitanje glasi, smatrate li znanstvenu metodu najvažnijim dostignućem, i ako da, kako onda možete populističkim stavovima propagirati pseudoznanost? Gledajte, znanost, vi imate hrpu istraživanja i sva istraživanja nemaju identične rezultate. Imate istraživanja, recimo, koja financira nekoliko proizvodi, na primjer, određeni lijek. Pitanje je da li su ta istraživanja vjerodostojna ili ne. Vi imate knjigu jednu, zove se knjiga Nuspojava smrt. Bio je čak njen autor, gostovao u emisiji Na rubu znanosti. On je bio insider. On je radio za jednu farmaceutsku kompaniju i on je pričao zapravo u toj knjizi, on objasnio ne samo kako su se lažirala ta istraživanja, kako su bili gurani neki nesigurni lijekovi i tako dalje, nego je naveo i konkretne primjere gdje su farmaceutske korporacije morale u milijardama isplaćivati odštete, gdje su bili tuženi, odnosno kažnjeni u iznosima koje broje milijarde zbog tih mučki. Tako da se nama pokušava servirati ovdje teza da unutar znanstvene zajednice postoji konsenzus po pitanju cijepljenja. Međutim, kada dovedemo jednog imunologa, Srećka Sladoljeva, i pitamo ga što misli, recimo, o sigurnosti cijepiva, ili recimo doktoricu Lidiju Gajski, ili recimo doktoricu znanosti i medicine Almu Demirović, i ima jako puno drugih doktora koji imaju drugačije mišljenje, vidjet ćete da ne postoji među doktorima, a doktori predstavljaju u ovom slučaju znanstvenu zajednicu,
i među onima koji se bave istraživanjima ne postoji apsolutan konsenzus. Kad bi bio apsolutan konsenzus, onda bismo mogli reći to pitanje je raspravljeno. Međutim, budući da ga nema, budući da u samoj znanstvenoj zajednici postoje drugačija mišljenja, ha, logično je onda i da će među stanovništvom postojati različita mišljenja. Ali ne postoji ni apsolutni konsenzus ni da je zemlja ravna kugla, da je ravna ploča. Ne postoji konsenzus ni oko toga da se, dakle, zemlja vrti oko svoje osi, oko mjeseca. I šta bi sad trebalo reći, dakle, da onda ne možemo to tvrditi. Ili... Tako je. Gospodine, o tome vjerojatno možete razglabati na rubu znanosti. Nama stvarno vrijeme sad ističe, ali ja bih postavila gospodinu Pernaru još jedno pitanje. Ali čekajte, gospođo, gospodin je postavio jednu tezu. Ja moram reći da se među ljudima koji se bave fizikom postoji konsenzus po pitanju da je zemlja okrugla, da se zemlja vrti oko sunca i tako dalje. Znači, ovdje se ne radi, a to što postoje ljudi koji u to ne vjeruju, a gledajte, postoje ljudi koji ne vjeruju da se Gospa ukazuje u Međugorju. Šta sad da mi to radimo? E, pa to je baš bila moja tema za zadnje pitanje. Na panelu ste se često referirali na crkvu i Bibliju i poslanice i psalme. Kakav je odnos Živog zida i crkve u Hrvatskoj i jeste li za uvođenje crkvenog poreza? Živi zid je stranka koja okuplja ljude različitih svjetonazora. Ja osobno volim čitati Bibliju i vjerujem u ono što u njoj piše. Inače piše u Bibliji, kaže Jahve, stolo je vrh kruga zemaljskog. Znači, već tamo piše da se radi o nečem što je okruglo, a ne ravno. Odnosno, da zemlja, ja osobno, znači, ne vjerujem da je ravna ploča, ali Živi zid je stranka koja vjeruje da svako ima pravo na svoje mišljenje. I mi se protivimo tome da se ikome nameće nekakvo uvjerenje s jedne strane, ili recimo da država ubire porez za crkvu. Mi smatramo da ako neko ko vjeruje želi dati nekoj vjerskoj zajednici novac, mi nemamo ništa protiv toga, ali to mora biti dobrovoljno s njegove strane, jer je to ujedno i novozavjetni princip. U Novom Zavjetu piše nećete vidjeti da je recimo Isus ili njegovi učenici tražili od države da uzima nekakav crkveni porez u njihovo ime. Ne, oni su imali princip, oni su se obraćali vjernicima i rekli su, ako tko želi, neka da od srca koliko želi. I to je jedan princip za koji se mi zalažemo. Dok se recimo HDZ, SDP i ove sve druge stranke zalažu za to da država neovisno o volji građana i tako dalje uzima taj novac od nas i zapravo usmjerava te milijarde raznim vjerskim zajednicama. A razlog zašto oni to rade, po mojem sudu, to je zato da bi dobili njihovu naklonost. Znači, ja mislim da ne da je HDZ te milijarde, recimo, katoličkoj crkvi, zato jer je njima stalo do spasenja, evanđelja, zato jer su ti ljudi obraćeni u biblijskom smislu i tako dalje, već mislim da se radi o jednoj, a ja bi to nazvao slikovito, neka vrsta trgovine utjecajem. To vam je kao recimo kada Milan Bandić dodijeli, odnosno onaj Hanžeković, odvjetnik, je platio milijune za Bandićevu slobodu da izađe van. A onda imate situaciju da onda Bandić, odnosno grad Zagreb, daje tom istom Hanžekoviću hrpu predmeta njegovom odvjetničkom uredu. I onda je sad pitanje da li u takvim slučajevima postoji sukob interesa, odnosno da li je očito u slučaju financiranja, znači, vjerskih zajednica iz države, da li postoji, po mojem sudu, ja mislim da ipak postoji tu neki sukob interesa, odnosno da motivi nisu duhovne naravi, nego materijalne, i da iz tih ovozemaljskih razloga HDZ zagovara financiranje vjerskih zajednica iz državnog proračuna. Meni je toliko zanimljivo da bih ja ovu emisiju sad do kraja dana vodila, ali stvarno smo je već odavno trebali privesti kraju. Hvala vam što ste bili naš gost, što ste došli na sveučilište u Dubrovniku. Vama hvala na suvoditeljstvu u ovoj emisiji. Dragi slušatelji i gledatelji, bili su to saborski zastupnik Ivan Pernar i umjetnički voditelj Lazareta Pero Mrnarević. Bila je to još jedna akademska četvrt. Lijep pozdrav od cijele Unidu ekipe.